Inače najviše bude tu na ovu. Ne, pustimo ga da bude tu i to je to. Gle, ovak makar tu, sa strane. Može. Ti što vam 2-1. 2-1. Nije, tu budi. Negdje sredinom 5. mjeseca prošle godine sa stabla je pao mali ptić i pas Aron je skužio da se nešto događa preko ograde i išli smo pogledati, ono je bio Aris, beba. Najprije smo pozvali vatrogasce, javnu vatrogasnu postrojbu iz Čazme. Oni su došli i stavili ga nazad u gnjezdo, podigli ga. Međutim, kroz nekakvih 4 dana je ponovo pao. Mi pretpostavljamo da je isti ptić. Iako je bio još jedan ptić i mama u gnjezdu. I nakon toga ja sam se bila čula sa doktoricom Bata iz Zoološkog vrta, koja je rekla na koji način da ga hranim i kako da se brinemo o njemu. I trebalo ga je voziti u Zoološki vrt da kod njih ostane, odnosno da ga oni zbrinu, vjerojatno do puštanja u prirodu. Međutim, zbog obaveza nismo stigli odmah i nekako je ispalo da je ostao član obitelji, odnosno kućni ljubimac, ne znam šta bi rekla, zapravo član obitelji više. I u međuvremenu se iskompao i s mačkama i sa psom i sa svima se dobro slaže, osim sa hrčkicom na čiji kavez voli sletjeti i vidjeti bi li htjela postati njegov obrok. Ne se vidi uopće to. Moći mu tako da dobije i vode. Moćeš? Nećeš sad, nisi gladan još. Gdje što je ovdje u ruku? To moraš da postoji. Zlato. Malo si ga pogurnuo. Ovdje mu tako. Samo mu daj.